Čim su sletjeli iz Zagreba u Dubrovnik, Becky i Jerry napravili su plan svog boravka u Dubrovniku. U našem gradu ostaju tri noći, a prva destinacija im je naravno povijesna jezgra i otok Lokrum, na koji ih je privukla živa priroda, mrtvo more i lokrumske plaže. Došli smo u Dubrovnik jer smo čuli da su plaže predivne, baš kao i povijesna jezgra, kao što i jest. Ljudi i hrana su izvrsni. I'm a big beach fan, so being from Canada. Veliki sam obožavatelj plaža i mi iz Kanade ne vidimo previše ovako prelijepih plaža. To je bio glavni razlog mog dolaska u Dubrovnik. S druge strane, za Dubrovnik sam prvi put čuo gledajući seriju Igra prijestolja. Iako su za Dubrovnik čuli tek izlaskom serije Game of Thrones, ona nije bila glavni razlog njihovog dolaska. Toplina ljudi za koju su čuli, te bogata povijest, ono je što ih je najviše privuklo. Ljudi su preljubazni prema nama, od djelatnika u zračnoj luci, privatnih iznajmljivača, ugostitelja pa do ljudi na ulici. Sve pohvale. Ne mogu vjerovati da je ovo mjesto ovdje stotinama godina i da ljudi mogu nešto takvo izgraditi. Zbog svega su Becky i Jerry posebnu pozornost posvetili obilasku tradicijskih obrta, restorana s domaćom kuhinjom i štandova. Cijene su za njih i više nego prihvatljive. Mislim da su cijene izvrsne. Cijene su razumne, čak i iznenađujuće jeftine na pojedinim mjestima. Hrana je izvrsna, možete kušati lokalno jelo po dobroj cijeni. Ovaj par iz Kanade oduševljen je našom hranom, cijenom, klimom, ljudima i povijesti. Nažalost, kući će se vratiti bez da znaju iti jednu poznatu dubrovačku povijesnu ličnost. Have you ever heard for some famous historical people from Dubrovnik? I haven't heard, I'm not too specifically sure. I remember the one guy that rubbed his nose in there, but specifically off the top of my head, no. Have you ever heard for Orlando? Orlando? No. Oh, Orlando. Becky također nije čula za Orlanda, iako se plakat s njegovim imenom nalazi gotovo na svakom kantunu. Je li Orlandova godina ostvarila svoj smisao, znaćemo kad se završi. A do tada Becky i Jerry iz Dubrovnika nose uspomene o kraljevom grudobranu, a ne Orlandu, Držiću ili Gunduliću. Ali dobro, rekli bi neki, bolje išta nego ništa. Hoćete li se složiti s tim? Odlučite vi sami.